A reci mi, hoćeš ti igrati u Hajduka? Hoćeš? Ja imam već dres i balun. Imaš, I kapu. ali znate koju pismu? A znate li jednu o Hajduku, našemu pismicu koju? Ajde čujemo. Ajmo onu bili su bili. 3, 4, ajmo ča. Bili su bili, vrhovi planina, bile košulja, hajdu se na sisa, ruke ćemo skupa. A koja još ono? Ale, kako? Jedno srce, na Hajdučim mogu. Bravo, Hajduk živi vječno! Svakog nedjeljnog potlapodneva kada je igra. Ma vidi kako me ovo roketom upao u besnidu. Svakog nedjeljnog potlapodneva kada Hajduk igra i ole važniju utakmicu. U klubskim prostorijama, u novinskim redakcijama, na pošti pomanita do telefoni. Navijači razbacani po cijelome svijetu pitaju za rezultat. Javlja se tako naš radnik Mikena, konobar iz njujorškog restoranta, kirurg iz neke afričke bolnice, zove pop diplomata, rudar i mornar. Brod na moru koji prvi sazna rezultat prinosi ga drugome brodu na kome se već posada puno iščekivanja izbila oko radiotelegrafiste i vist s Jadrana leti u Sredozemlje. Nastavlja se s jednoga na drugo more da usriči ili rastuži posade trampera na Pacifiku i Atlantiku. Hajduk je prvi nogometni klub na svijetu koji je obišao sve kontinente. Igra je u stotine gradova, ali ni u jednome gradu nije se dogodilo da je ostao bez svojih drugih. Di se god pojavi vjoridu bile bandire, čuje se pisma Marijane, Marijane. U svaku luku, na svaku staciju, na svaki aerodrom prati ga i čeka svita navijači. Na prvenstvene derbije prati ga specijalni vlakovi, kolone, autobusi, zakupljuju se avioni i brodi. Studijente će potrošiti svoju stipendiju i gladovat će do sljedeće. Radnik će digni pridujam da pomogne svome klubu u Maksimiru, u Rimu ili Londonu. A kad Split, kad Dalmacija slavi svoga Hajduka i veseli se njegovim trijumfima, osvojenim šampionatima i kupovima, onda je to fešta nad feštama, spektakl na spektaklima, teatar sa 100 protagonisti kakvi se nidir i nikad u svijetu ne more režirati. Sveća se more micat od sitnega diteta do friško inkulpanoga starca. Sve i zajedne na ulicu, svak svakome čestita, raduje se, svak svakoga grli i ljubi, piva se i plaće se od milinja. A zvona zvonidu, vapori fiščotadu, ferate zvižđedu, sirene zavijadu, maškule pucadu, rokete letidu i sveća u velikome gradu proizvodi zvuke, galamu, šušure, sve se stavi u pokret. 50 automobili, kamioni, traktori, motori, sve trumbete, čarčajike, pirje, zvončići i ramine stvoridu najveću buku od postanka svita do danas. A kad od subote projde priko rive 4-5 nakičeni tonobili sa mladencima koji se vraćaju iz matičara od crikve i malo pritisne do onu sirenu, svi bježimo, začepijemo uši. Čačina materina, ali kad se Hajduka slavi, onda nema ti decibeli koji se ne more dopodniti. Neka se buka penje na 770 milijardi biljuni decibeli, ništa nikome ne smeta, niko ruši ne začepije. Buka od koje bi se u normalnim situacijama ludilo i umiralo. Ljudi na ušima kao u najlipja mužika. I cijeli grad je spreman promuknuti. Razboli se za svoga Hajduka.
90 godina to traje i nikad nas neće štufati. Dvije svetinje ima Split. Salonitanskog mučenika Svetog Dujma i Hajduka. To će vam reći svaki Splićanin kad posjetite ovaj bučni, sunčani, beskompromisni grad u kojem život vrije na trgovima i ulicama. Ako ga pitate tko je veći, Dujam ili Dioklecijan, odgovorit će vam Hajduk. Carski grad jer je rastao iz palače rimskog imperatora, kao da je dijelom zadržao njegovu grubost koju je ublažilo sunce Mediterana. Gradio je svoj mentalitet iz ponosa njegovih težaka, ribara i gospodičića i naravi došljaka u velikim valovima naseljavanja, jer svi su uvijek htjeli živjeti baš ovdje. Suprotnost je u njegovu izgledu, od toplih, tjesnih, starih kvartova, varoša, geta, Dobroga i Radunice, do modernih, visokih zgrada u novim dijelovima koje su davno nadvisile vrh Marjana, zelenu oazu Splita. Split je grad prvaka koji ne priznaje ni gubitnike ni autoritete. Grad je mladosti i sporta u koji su donesene brojne medalje iz cijelog svijeta uz neponovljiva slavlja kojima su dočekivani nogometaši, košarkaši, plivači, vaterpolisti i veslači. Ali ovdje se sklada i prekrasna glazba koja odjekuje peristilom, pjacom, prokurativama, na zvončacu ili bačvicama. Ovdje su, kažu, i najljepše žene na svijetu, najbolji pjevači i skladatelji. Ovdje prkos stvara pobjednike, a ljubav i toplina umjetnike poput Marka Marulića, Ive Djardovića, Emanuela Vidovića. Tisuću i 700 godina stari grad smješten je na toplom jugu Hrvatske, čarobne zemlje neobična oblika potkove, čija je ljepota u njezinoj raznolikosti. Hrvatska je zemlja 1000 otoka i kristalno čistog mora, privlačna jer ima najrazvedeniju obalu na ovom dijelu svijeta. Njezini gradovi bogati su poviješću i spomeničkom baštinom, no jedno im je poveznica. Hajdučko srce koje kuca za ovaj klub u brojnim društvima prijatelja u nas ili daleko preko granica Hrvatske. Duje, ko će više dati onakega trenera, kaća je bija Barba Luka, a? Kaliterna. Barba Luka Kaliterna? Pa nije on bija trener. A nego čaj bija, pa si skroz poludio. Ma Barba Luka Kaliterna je izmislio balon, kaća su kauboj izmislili batink. Jušto tako, jušto najbolji tako. na svijetu. A znaš li da je on bija puno smišan i duhovit čovjek? Je li znaš koja je njegova najbolja zafrkancija? Da je li zna? Koja? Ajde reci. A ona kad je, on ti je ovako govorio. Da ne igra oni igrač ča ima balun. Pa nego koji igra? Ma nego oni ča nima balun, oni bez baluna. I onda ovako jedan put su sidili ispod murve. I došao je jedan pas i piša se uz cablo, a drugi pas ga gleda. I onda ovi mladi igrač pita Barba Luku:
A Barba Luka, je li piša ovi pasča? Piša? Ovi ča ga gleda. Barba Luka. Prošlo je točno 90 godina od kada su četvorica praških studenata Fabijan Kaliterna, Lucijan Stela, Ivan Šakić i Vjekoslava Ivanišević digli na noge Split donoseći balun kraj Murve na Krajevoj njivi i postavili 2 branke. Već je izbor klupskog imena imao političku dimenziju jer je Hajduk postao simbolom vječne borbe za slobodom, a ime mu je dao profesor Josip Barač. Upadate ko Hajduci. Skužajte. Koja je golema nevolja. Pomozite nam, profesore, sve je gotovo, fali još samo ime našeg klubu. Upali ste nepozvani, bez kucanja, poput pravih Hajduka. Neka vam je to ime. Kao što znate, a to smo vas u školi učili, ta riječ označava u našem narodu, u našoj legendi sve što je najljepše. Junaštvo, čojstvo, poštenje, drugarstvo. Prkos moćnome, zaštitu slabome. Klub neka se Hajduk zove. Prve dresove poslao je inženjer Kaliterna iz Praga, a uz malo lukavstva osnivači su uspjeli razbiti i otpor austro-ugarskih vlasti, pa je carsko namjesništvo u Zadru 13. veljače 1911. odobrilo rad i pravila kluba. Prvu pravu utakmicu Hajduk je odigrao protiv na brzinu utemeljenog kluba splitskih Talijanaša Kalča i pobjedio ga sa 9:0, što je imalo jaku političku dimenziju jer je Kalčo i osnovan uz podršku austrijskih vlasti kako bi se u narodu umanjio značaj njihovog narodnog kluba. Šime Raunig zabilježen je u bogatoj povijesti ovog kluba jer je dao prvi gol. Vođeni Lukom Kaliternom, legendom splitskog sporta, Hajdukovci su prvi naslov prvaka Jugoslavije osvojili 1927. godine, a druga titula uslijedila je već 2 godine kasnije nakon pobjede nad Građanskim u Zagrebu sa 4:1. Split je priređivao nezaboravne fešte za svoga Gazdića, Benčića, Lemešića, Poduju, Gadzarija, Marušića. Hajduk je stvorio tu jedinstvenu sintezu grada i sporta koju je u riječi najbolje znao pretočiti kroničar Maloga mista, naš Smoje. Naš je Split na zemljopisnoj karti svita malo beznačajno misto. A kad smo pravili športsku kartu svita, bija bi velegrad. A sve u njemu počinje od Hajduka. Prije Hajduka nije bilo ništa. Gospodičići su jašili na nekoliko konja, puštali iz zmajeve, a neka gospoda su se bola s mačevima. A onda je doša Barba Luka, Hajduk i balun. Ti, Barba Luka, je te težake i radnike, plebejce Splićane naučija hodit, trkat, imat pregled. A od Hajduka počinju i svi drugi športovi, jer ih je on učija veslat, plivat, igrat vaterpolo. Te 27. do 29. godine Split dominira u svim športovima. Pored 2 velika centra, Beograda i Zagreba, u jedan put se javlja jedan mali, nepoznati gradić sa 20 stanovnik i bude prvak u svemu. A još jedan veliki iz galerije Splićana također je dao svoj obol toj ljubavi. Ivo Tijardović je Hajduku za 15. godišnjicu postojanja 1926. godine poklonio operetu Kraljicu lopte, koja je izvedena na igralištu ispred 5000 ljudi. Uoči samog zahuktavanja ratnog vihora 1941. godine Hajduk osvaja još jednu titulu. Prvak je Banovine Hrvatske. No, tada je sport pao u drugi plan, jer su igrači otišli u rat, a vodstvo je nakon 30 uspješnih godina otišlo u ilegalu. Najveći ratni sportski spektakl Hajduk je priredio na stadionu u Bariju, gdje je odigrao utakmicu protiv reprezentacije britanske vojske. Već prve poratne godine, kad se formira prva liga, Hajduk je osvojio titulu prvaka Narodne Republike Hrvatske. 1950. u klupskoj povijesti jedna od najvažnijih godina, jer iako se zbog preuređenja stadiona prvi dio prvenstva igralo u gostima, Hajdukovci su nakon 21 godinu ponovno bili prvaci Jugoslavije. Osvojili su prvenstvo superiorno, bez ijednog poraza u 18 utakmica, što će teško uspjeti više i jednom klubu.
Bila je to generacija Frane i Joze Matošića, Vukasa, Beare, Brokete, Luštice, Kokeze, briljantnih igrača među kojima su neki bili članovi reprezentacije svijeta. Te slavne godine vjerni navijači kluba osnivaju Torcidu, koja je i danas 12. igrač. Slavu u Split ponovno su donijeli 52. kada su do samog kraja prvenstva Hajduk i Zvezda imali jednak broj bodova, ali su se bili nakon pobjede nad Lokomotivom u Zagrebu vratili u Split kao pobjednici. Slavom su se ovjenčali ponovno 55. pobjedom u Splitu nad beogradskim Radničkim. – 1961. godine Hajduku je priređena velika proslava za obljetnicu pola stoljeća postojanja. Bijele dresove u toj generaciji nosili su većini splitski momci: Brkljača, Kolnago, Kovačić, Anković, Žanetić, braća Ivo iz Monkobego i drugi. Ušao je prema Ankoviću, Anković istrčao, dao je do Bega, Bego je prebacio tu loptu do Vidoševića, Vidošević je sada izgubio loptu, dva igrača mu se bacila u noge, međutim lopta je došla ponovo do Bege, Zvonko Bego je dao, Ankoviću naš gol! 11 metara, Vulić izvodi 11-terac. Evo Vulića laganim koracima, zalet, udarac prema golu, gol! Tih godina s radom počinje nova klubska škola nogometa, koju je vodio Ante Mladinić i zahvaljujući kojoj je klub doživio renesansu. Naprijed, naprijed bili, s vama uvijek vidno ćemo biti. Naprijed, naprijed. Nakon smjene generacija i godina manje krize, Split ponovno slavi 67. godine osvajanjem Kupa maršala Tita. Ponovno je sastavljena izvanredna momčad, vođena Nadovezom, Hlevnjakom, Žajom, Kucijem, Mušovićem. A te sezone Hajduk debitira u Europskom kupu pobjednika kupova protiv londonskog Tottenhama. Sve velike godine u 9 desetljeća dugom životu ovog kluba vezane su i uz prelomne godine u javnom životu ovog nemirnog podneblja. Jedna od njih je 71. Nakon 16 sušnih godina Hajduk je prvak, a tko bi mogao poželjeti bolju čestitku za 60. rođendan? Završnica prvenstva bila je nevjerojatna, jer je kolo prije kraja u beogradskom derbiju Partizan poveo sa čak 3:0, a onda je uslijedio preokret i Hajduk je pobjedio sa 4:3, a Buljan je dao najdraži gol u karijeri. No, prava poslastica vjerni navijačima pružena u Splitu, kada je na stadion došlo 25.000 ljudi u bijelom dati podršku Hajduku da pobjedi Slovensku Olimpiju. Bili tiči Slavka Luštice su se odužili navijačima rezultatom 2:1 i neponovljivo slavlje je počelo. Veličanstven je bio prizor ulica okićenih u bijelo. Na Marijanskom jarbolu zavijorila se bijela zastava. Bio to i start nove zlatne generacije bilih, koji su u narednih 6 godina osvojili 5 kupova i 2 prvenstva. Ni danas nisu izblijedila imena Žungula, Mužinića, Jerkovića, Šurijaka, Holcera, Katalinića, Oblaka, Peruzovića, Rožića i trenera Ivića, a ljubitelji baluna s užitkom će pogledati njihove akcije, driblinge, golove, obrane. Još smo kadica, dali mu svoje srce. Uz majstora smora, boli se cijeli. Naprijed, naprijed bili, s vama uvijek vidno ćemo biti. Naprijed, naprijed bili, isti valja uvijek ćemo biti. Naprijed, naprijed bili, neku napad sad se krene snagom svom. Jer odmah moram pasti prvi, nek vrije bura, nek jugo diže vale.
sve mogu podnit, zavidit mašu dragu. Di god da poša, svudir ga ljudi hvale. Jer majstora s mora poznaje cijeli svijet. Svih tih godina Hajduk je toliko dominirao da mu se primat mogu uzeti samo šporkom igrom, a to se i dogodilo 76. godine. Danas ko pobjedi najvjerojatnije će biti šampion. Najvažnije će biti da ja ne izgubim, a ja se ipak nadam da ćemo dobiti današnju utakmicu. Naša namjera u današnjoj igri jeste da dobijemo utakmicu. Već 5 kola prije kraja nakon pobjede nad Partizanom 6:1 bili su pokazali da opet idu u vrhu. U samoj završnici prvenstva bili su jednaki na tablici, pa je sudac Dušan Maksimović u finalnom susretu između Partizana i Olimpije u Ljubljani produžao utakmicu sve dok Partizan nije dao gol i osvojio prvenstvo. No u Splitu su slavili moralni pobjednici. – 1979. godine Split je živio za mediteranske igre, a splitski prvoligaši dobili su novi stadion. Sa stare plinare preselili su na impresivnu poljudsku ljepoticu. Pa iako je novi stadion predstavljao radost upotpunjenu 9. slavljem za osvojeno prvenstvo, rastanak sa starim placem na kojemu se igralo 69 godina nije mogao proći bez suze u oku. U vitrine novog stadiona nastavili su se nizati trofeji. Pokale pobjednika Nacionalnog kupa 84. 87. godine donijela je generacija Gudelja, Sliškovića, Vulića, Udara, braće Vujović, Čelića, Gračana, Deverića, Barovića. Uoči samog početka trećeg rata, koji vremešni klub bilježi u svojoj povijesti, Hajduk je u lipnju 90. godine nakon proglašenja Dana državnosti 30. svibnja na poziv tamošnjih Hrvata krenuo na turneju po Australiji. Uoči izlaska na teren u susretu sa reprezentacijom Australije, s dresova su samoinicijativno skinuli crvenu zvijezdu i nastupili bez ikakvog obilježja. U atmosferi izazvanoj ubojstvima u Borovu naselju i teškoj ratnoj psihozi, Hajduk je usred Beograda u proljeće 1991. godine pobjedio europskog prvaka Crvenu zvezdu. Gol Bokšića odlučio je više od utakmice i tako zauvijek donio u Split posljednji jugoslavenski pehar. U novoj Hrvatskoj državi Hajdukovci 92. pod vodstvom Stanka Poklepovića osvojili su prvo hrvatsko prvenstvo. Godine koje slijede značile su jaku dominaciju splitskog kluba u hrvatskom nogometu. Hajduk je žario i palio na svim stadionima. Poljud je iznjedrio momke koji su proslavili klub, ali i ovu zemlju. Kao reprezentativci i igrači najjačih svjetskih timova stasali su Štimac, Bokšić, Asanović, Bilić, Gabrić, Rapajić, Mornar, Pralija. Bili su prvaci države 94. i 95. godine, pobjednici kupa 93. i 95. godine i Superkupa 93., 94. i 95. godine.
Hajduk je dodirnuo nebo zvijezdanim utakmicama u Ligi prvaka. Potom je nastalo zatišje do osvajanja kupa 2000. godine, kada je slavljenika vodio Pero Nadoveza i ovogodišnje toliko željene fešte kada je titula prvaka ponovno donijeta u Split. Od prvog susreta s klubom splitskih Talijanaša Calciom, Hajduk je do danas odigrao preko 4500 utakmica. Više od 170 njegovih igrača igralo je u najboljim postavama državnih reprezentacija, pa su Hajdukovci donijeli 11 olimpijskih medalja. Bili su osvojili 15 državnih prvenstava i 11 nacionalnih kupova. Ovaj klub igrao je na gotovo 500 stadiona u 80 država, primali su ga mnogi svjetski državnici i Sveti otac Papa Ivan Pavao II u Vatikanu. Ecco, facevo anche io quando era più giovane. Centro di attacco. Do widzenia. Ali bio je dobrim domaćinom mnogim svjetskim klubovima i velikim sportskim manifestacijama. Gosti u njegovoj svečanoj loži često su bili poznati europski menadžeri, vrhunski sportaši, glumci, estradne zvijezde. Ona je uvijek bila zrcalom društvenih i političkih zbivanja, pa su se u njoj kroz desetljeća smjenjivali aktualni političari, ministri, državnici. Zasigurno je da zasluga za najveći dio uspjeha jednog kluba pripada igračima i trenerima poput legendarnog Luke Kaliterne, Biće Mladinića, Tomislava Ivića, Ivana Katalinića i mnogih drugih, među kojima je bilo čak 12 Čeha. No život jednog kluba čine i njegovi predsjednici, među kojima je najuspješniji bio Tito Kirigin, a i svi oni ljudi što ih zovu mali, jer javnosti gotovo nevidljivi, marljivo rade poslove bez kojih prva postava na terenu zasigurno ne bi donosila pobjedničke pokale. A ne bi ih donosila ni bez svojih navijača, Torcide, koja je kroz sva ova desetljeća živjela s klubom, pratila ga na gostovanjima i na najudaljenijim dijelovima svijeta,
i priredila mu stotine nezaboravnih slavlja. Svojih 90 godina Hajduk je proživio kroz 4 države, Austro-Ugarsku, prvu i drugu Jugoslaviju i konačno Hrvatsku, i prošao kroz 3 velika rata, ali nikad nije promijenio ime i napustio društvo prvoligaša. Zato ga kroz sva ta burna desetljeća prati slogan njegovih navijača: Hajduk živi vječno. Ja sam dite s mora, moja mati je Dalmacija. Imam barku i gitaru, srce koje ljubi zna. Nema meni do mog juga i do mojih borova. Zbog iz zlatovog cvita za moj bili kamen dan. Dalmatinac sam, tu sam rođen ja. Pravo more zna da je volim ja, virus Jadrana. Dalmatinac sam, ovo je moj dom. Tu su moji divovi, davno si dolazili, mene vezali. Ja sam dite s Bilog Žala, di je pisma galeba. Di je zemlja vode žedna, di su stabla maslina. Di su ljudi iste loze, di je sveta nedjelja. Svog iz zlatovog svita za moj bili kamen dan. Dalmatinac sam, tu sam rođen ja. Pravo more zna da je volim ja, virus Jadrana. Dalmatinac sam, ovo je moj dom. Tu su moji didovi, davno si dolazili, mene vezali. Dalmatinac sam, tu sam rođen ja. Tu su moji didovi, davno si dolazili, mene vezali. Nego, je li se ti sićaš onega igrača Hajduka, starijega malo, Časefalija, da zna engleški? A, znao sam, one Ali svi nemoj mu reći. ime spominjati. I on ti je njima govorio... Evala, koki prijatelji, Judino, dobar dan, Šerbano, ajde lipo, Bog. I ne ti sa ono stavi. A oni da je bio Englesku, U Englesku je bija i reka, kad budemo na turneju ići u Englesku, ja ću vam sve privoditi oko ića i pića. Kao zna engleski, I sili oni u restoran. I on vidija konobara Dioda i govori mu, ej ti. Kako mu je reka? Ej ti. Ej ti, A ovi mu poslije 5 minuti donija 8 čajeva. 8 čajeva mu donija? A zašto? A zato što na engleski ej znači 8, a ti čaj.
Hajduk je odavno postao najljepša i najpoznatija razglednica Splita poslana u Europu. Jer naš klub u svojih 90 godina postojanja na neki način nadrastao je i nadmašio svoj grad i ovu regiju koja ima svoje simbole, zaštitne znakove za određeni krug zainteresiranih, kao što su naše more, Marjan, Dioklecijanova palača, Sveti Duje, ali ipak najuniverzalniji tim bar Split je dobio od svojih bijelih. U početku su to bile turneje do Malte i Sjeverne Afrike, onda čak do Južne Amerike pa Australije i uopće po cijelom svijetu, na kojima su igrači Hajduka pronosili slavu Splita i domovine. Hajduk je klub europske slave, po tradiciji i značaju među 30-ak najpoznatijih. Još daleke 1927. bijeli su kao prvaci Kraljevine Jugoslavije zaigrali u onda najvažnijem natjecanju u Europi, u srednjeeuropskom kupu koji se može usporediti s današnjom Ligom prvaka. Splitski klub se već tada upisao u službeni nogometni atlas Europe. Trebao je Hajduk 1955. kao prvak Jugoslavije sudjelovati u prvom izdanju Kupa prvaka, ali su vlasti iz Beograda tada delegirale Partizana, dok su bijeli morali opet u srednjeeuropski kup, tada već regionalno natjecanje. Faktički ono potpuno, čak se može kazati redovito prikazanje Hajduka u Europi, počinje osvajanjem prvog Kupa Jugoslavije 1967. godine, jer su od tada bijeli stalni sudionici europskih kupova. Svaka takva utakmica izazivala je u Splitu i Dalmaciji jedinstveni naboj. To su bile predstave na kojima je Hajduk sa svojim igračima stvarao europsku reputaciju, pa se može kazati da su se i navijači našeg kluba, u prvom redu glasovita Torcida, predstavljali stranom svijetu. Najčešće u najboljem izdanju, katkad i u onom ružnom, s primitivnim ispadima zbog kojih su bijeli mnogo ispaštali. U tom rasponu od mitskih utakmica kakve su bile dvije polufinalne u kupu pobjednika kupova 1973. i u kupu UEFA 1984. pa do eliminacija u prvom kolu, kao na primjer onom s nezapamćenim skandalom 1987. protiv Olimpika iz Marseja, stali su mnoge radosti i patnje, gostovanja puna iščekivanja, fešte kojima se ponosimo. U 2 europska polufinala zaustavljeni smo od engleskih klubova Leedsa i Tottenhama, i to, reklo bi se, za dlaku, za gol razlike ili na račun prednosti rivala na temelju gola u gostima. Jedan od takvih nezaboravnih utakmica koja navijače Hajduka s pravom ispunjavaju ponosom bila je ona s njemačkim prvakom Hamburgerom, kada je naša momčad slavila s nedovoljnih 3:2, ali je ipak ta pobjeda ušla u legendu kao najdramatičnija. Možda bi taj epitet više zaslužila pobjeda nad Torinom ili na 11-terce nad Univerzitateom ili nad češkom Spartom, kad je pri kraju produžetaka Blaž Slišković iz slobodnog udarca, reklo bi se iz nemoguće pozicije, postigao odlučni pobjedonosni gol. Hajduk je na svim tim utakmicama po Europi imao uz sebe navijače, čak i u dalekim mjestima na različitim krajima Europe, kao što su Krivoj Rog, Fredrikstad, Trabzon ili Dundee. A na utakmicama u Splitu ili kad se zbog kazni ili ratnih okolnosti moralo igrati kao domaćin u Osijeku, Varaždinu, Rijeci, Lincu i Ljubljani, bijeli su praćeni i podržavani od svojih hodočasnika, zaljubljenih, iskrenih, fanatično odanih navijača. U novim uvjetima, kad je nogomet postao unosni biznis i kad najbolje europske momčadi vrijede na 100 milijuna maraka, teško je očekivati da će Hajduk ikad dosegnuti jedno finale. No, čuda se u nogometu događaju. Treba u to vjerovati i strpljivo čekati. Možda se i takvi snovi ostvare.
Je li ti znaš, Duje, koje ima najveće ajdučko srce u povijesti Hajduka? Pa znam. Ajde, reci mi ako... Najveće hajdučko srce u povijesti Hajduka je bija Ivo Bego. Pogodija si, puno si pametan, bit će, zato se s menom i druži. On ti je bija infišan u podvodno ronjenje. Znam, volija je roniti. I on ti je kupija u Italiju ili negdje su išli kompletnu opremu za ispod mora. Masku, peraje, puvalicu. Ovo sam mi rekli vi za brda, surlo. Surlo. To ti je sve kupija i nije jemaka bidan do čega da doje u Split da to isprova u moru. Nego znaš šta je učinio? Došao u hotelsku sobu, napunija punu kadu vode. I bacija se u opremi u vodu kada. I ronija je u kadi. Početak sezone 2000-2001 započeo za bijele u ozračju osvojenog kupa, prvog trofeja poslije nekoliko sušnih godina što je ozarilo srca brojnih navijača splitskog kluba. Kada je Hajduk u pitanju, ambicije su uvijek velike. Titula prije svega, jer bez pravih europskih utakmica nema ni Hajduka. Istina, sredinom ljeta Hajduk je pokušao nešto učiniti u pretkolu Champions League, ali bez uspjeha. Bijeli su se namjerili na čvrstu, neugodnu momčad Dunafera i zarana završili europski dio posla. Trebalo se toga brzo okrenuti prvenstvu. 3 prve utakmice Hajduk dobija. Pobjedio je Zagreb, a Marsoniju konačno i Slaven Belupo po Poljudu. Prvi problemi nastaju u sljedećem kolu kada je Hajduk nastupio prvi put u Čakovcu. Doživio je debakl, poraz od 2:0, koji je samo dan kasnije donio promjenu na korminu Hajduka. Nadovezu je zamijenio Zoran Vurić. Bio je to, kasnije će se pokazati, Šurjakov adut iz rukava. No i prve utakmice pod vodstvom Zorana Vulića nisu bile lake ni rezultatski uspješne. Vulić još nije imao licencu, vodio utakmice s tribina, na klupi ga je mijenjao Pralija. Sa Cibalijom remi u Splitu, isto se ponavlja u sljedećem kolu na Kantridi, a potom i najveći rival bijelih Dinamo, golom Balabana, odnosi sva 3 boda iz Poljuda. Tek u svojom 4. nastupu Vulić bilježi pobjedu, savladan je u Zagrebu hrvatski dragovoljac 3:1. Raspoloženje se počinje bitno mijenjati tek poslije pobjede nad Varteksom u Splitu, bilo tada 2:0. No, već u sljedećoj utakmici bijeli ostaju bez bodova i to na način koji će im se kao mora ponavljati tijekom sezone. Osijek je u svom gradskom vrtu vodio s 1:0 sve do 85. minute kada je Bubal izjednačio. Hajduk je krenuo po sva 3 boda, ali u sudačkom vremenu prima gol. Strelac je Balatinac i dobra atmosfera opet se kvari. Hajduk tako prvi dio prvenstva završava na 5. mjestu. Nastavak slijedi već iduće tjedne, jer još je listopad, uvjeti za igru dobri. Put vodu u Slavonski Brod gdje konačno Hajduk bilježi uvjerljivu pobjedu od 5:0. 13. kolo donosi utakmicu sa Zagrebom u Splitu, opet završava 2:0 za Hajduk, kao u prvoj utakmici u Krančevićevu. A potom sustavom korak naprijed, korak natrag, bijeli gube u Koprivnici. Pobjedama se vraćaju u Splitu u utakmici osvete sa Čakovcem. Slijedi gostovanje u Vinkovcima i trijumf od 2:0. Slijed su bili Andrić i Bubalov. Potom i presahla Rijeka doživljava nokaut u Poljudu, ali dobro raspoloženje prije zimske pauze kvari poraz u šok utakmici u Maksimiru. Iako su dečki poveli s 2:0, Hajduk se uspijeva vratiti u utakmicu. 2 minute, 68. i 69. golovima Deranje i zatim Miladina. Hajduk se vraća na početak, ima 2:2 i bod u džepu. No pad koncentracije u sudačkom vremenu košta i glave. Samo što je ušao mladi Gondžić, koristi spore reakcije zadnjeg reda i donosi najvećem rivalu drugu pobjedu u sezoni. No prvenstvo je dugo. Vulić stalno ponavlja, doći će i naše vrijeme, nužne su prave pripreme. U besparici, umjesto kao nekada u Sloveniju ili Italiju, Hajduk se odlučuje za otok Sunca, za Hvar. Tu biva dočekan s najvećom ljubavi. Pažen i mažen, splitski tim odradio je prave kvalitetne pripreme. Nastavak prvenstva
uslijedio je krajem veljače iduće godine ove 2001. Već na startu stradava hrvatski dragovoljac. Rezultat je 4:0. 4. ožujka slijedi novi šok u gostima. Ovoga puta u Varaždinu gdje Bijeli ponovo svom protivniku daruju bodove. Ne sva 3, ali 2 svakako. Remijem gube 2 gotovo već osvojena bode i to ponovo u zadnjim minutama utakmice. Da nesreća bude potpuna ista stvar ponavlja se u sljedećem kolu u Poljudu u gostovanju Osijek. Kakva šteta, u 2 kola nesretno izgubljena 4 boda. Početak preporoda stiže tjedan dana kasnije u Šibeniku. Hajduk pod Šubićevcem slavi 3:0. Tom je utakmicom Hajduk okončao prvi dio natjecateljske sezone. Osvojeno je 3. mjesto sa 41 bodom, ali je zaostatak za vodećim Osijekom velik. Čak 7 bodova, a usto Osijek ima i utakmicu manje. Tada je uslijedilo ono najzanimljivije, doigravanje po novim pravilima. Starta se s dotad osvojenim bodovima. Dakle, Osijek bježi, ponovit ćemo, 7 bodova, odnosno Hajduk, imaju utakmicu manje. Dinamo ima 3 boda više od bijelih, ali to se može stići. Počinje lov na Osijek i Dinamo. Hoće li Hajduk uspjeti? Već u prvoj utakmici doigravanja nova golijada sa Zagrebom. Pobjeda 4:2, ali u krajnje dramatičnoj utakmici. Sve dvojbe eliminirao je Bubalo u 85. minuti. Bubalo se potvrđuje kao specijalist za golove u zadnjim minutama utakmica. U odigravanju više nema lakih utakmica ni mnogo prigoda za popravni ispit. U međuvremenu, baš kao što se očekivalo, Osijek je ispao iz trke za naslovom. U igri ostaje samo najveći rival Dinamo. I eto sljedeće utakmice koja najavljuje sretnu završnicu. Hajduk na svom Poljudu konačno igra šampionski. Pobjeđuje Dinamo 3:1, stiže dečke, stiže na bod razlike. Kakva utakmica. Poveo je Hajduk golom Bubala u 11. minuti. Setovski izjednačio u 23. Ali Bubala još u prvom dijelu uspija ponovo dovesti Hajduk u vodstvo da bi u 80. minuti Musa razbio sve nade gostiju. Ova velika igra i pobjeda daje Hajduku krila. Vulićevi zabranici, osokoljeni optimizmom svog trenera, koji preferira jedino i samo napadačku igru, pobjeđuju u Osijeku 2:0. Dinamo u tom kolu remizira u Koprivnici i Hajduk preuzima čelnu poziciju. Utakmica je potica prvenstva dogodila se tjedan dana kasnije u Splitu, kada je Hajduk u pravom smislu riječi uzeo mjeru Varteksu. Pobjeđuje na svom stadionu čak sa 6:0. Hajduk sada bježi Dinamu 4 boda. Po mnogima presudna bi trebala biti sljedeća utakmica. Ona u Zagrebu, u Krančevićevu. I opet, 3. put u sezoni Hajduk slavi s 2 razlike. U Split potom dolazi Slaven Belupo. Dolazi osokoljen visokim plasmanom. Želi kup UEFA. Najavljuje dobar rezultat. I zaista Hajduk se muči, ali ipak pobjeđuje. Hajduka čeka sada Maksimir. Čeka ga nabrušeni Dinamo. Mogu li bijeli već u Zagrebu potvrditi titulu? Igra im i remi. Nažalost, brojnih navijača, Splićani nespotrebno gube 7:0. Sve se opet vraća na početak. Hajduk je dalje vodeći, ali do kraja ima 2 teže utakmice od Dinama. Zbog nereda na kup utakmice s Dinamom stiže kazna zabrane igranja na svom stadionu. Uprava prihvaća kaznu i određuje Zadar kao mjesto odigravanja predzadnje utakmice do igravanja s Osijekom. Bila je to fešta koja će se pamtiti. Prepun stadion, divan ambijent i pobjeda Hajduka od čak 4:0. Ostaje još jedno kolo, presudno. Hajduku treba još samo jedna pobjeda i slavlje može započeti. Ostaje odlučujuća utakmica u Varaždinu, praktički majstorica prvenstva. Utakmica je započela mnogo prije nego što je sudac Marin zna. Počela je najavama Varaždinaca da će se osvojiti Hajduku jer im 1996. godine baš u zadnjem kolu u Splitu nije omogućio osvajanje titula. Hajdukovci su mirno podnosili borbene uspjehe iz Varaždina koji očito nije mogao ni pretpostaviti. To će se te nedelje 27. svibnja 2001. u njihovom gradu dogoditi. Ni u snu u baroknom gradu nisu mogli očekivati takvu invaziju s mora. Ali ne samo s mora. Stiglo je 500 Hajdukovih navijača iz Slovenije. Mnogi su se zaputili u Varaždin iz Rijeke, Pule, Šibenika, ravne Slavonije. I osvanuo je bijeli Varaždin, iako se utakmica igrala u Slavoniji. Od 12.000 nazočnih na tribinama, 7 ih je bilo u bijelom. Bori se bijeli.
a onda je započela dramatična utakmica koja Hajduku donosi naslov, Varteksu saznanje da još mora učiti. Drama koja je imala završen tijek i veliki final. Završilo uvjerljivom pobjedom Splićana, 4:2. Među 12. minuti Leko iz Slobodnjaka izaziva delirij oduševljenja Hajdukovih navijača. Veselje je kratko, jer Karić samo 8 minuta kasnije iz kaznenog udarca 17 metara izjednačuje na 1:1. Igra se otvoreno, napadački, oštro. U Zagrebu osluškuju varaždinska događanja. Nadaju se barem remiju. U 26. minuti oboren je Bubalo, 11 metara za Hajduk. Kapetan Leko uzima loptu i ponovo dovodi svoju momčad u vodstvo. Ponovo samo za kratko, jer Biljanović kažnjava opuštenost bijele obrane, 2:2. No ipak do poluvremena Hajduk ponovo vodi, treći put na utakmici, je li to dovoljno? Najbolji strelac Hajduka Bubalo koristi oduzetu loptu od Bošnjaka i sprovodi u mrežu Varteksa. Sve dvojbe, sva nadanja Varteksa, ali Dinamovih navijača razbija Bubalo u 62. minuti. Iz kornera nabacio Musa, Bubalo je najspretniji, ali najsretniji jer lopta gađa vratnicu, pa vratara Rumbaka i na oduševljenje gostiju završava u mreži. Tog je trenutka potvrđen prvak. Slavlje je moglo početi, i to samo kako. 7000 najvjernijih Hajdukovaca pjevalo je, skandiralo, dalo oduška svom temperamentu. Čekanja. Ulice Varaždina preplavile su navijačima Hajduka. Kolona automobila krenula je prema Splitu. 1000 navijača, 1000 automobila. Igrači iz zrakoplova vire kroz prozorčiće, zanima ih što se dolje događa. Mnogi od njih nikad u svom životu nisu doživjeli radost dočeka šampiona u Splitu. Dočeka na jedinstven splitski način. Samo još nekoliko gradova u Europi mogu svojim ljubimcima prirediti takav doček. Možda samo stanovnici Napulja i Marseja. Sve na nogama. Vatrogasci interveniraju, ali za svoju dušu. Prave vodeni slavoluk već na pisti. U zgradi Šampanjac počinje ludnica. Igrači vodstvo nekako se ukrcavaju autobus i tada počinje muke. Autobus je sa svih strana opsjednut. Svi žele vidjeti, dodirnuti prvake, čestitati. Mili kolona puževim koracima. Pola sata i više trebalo da bi se uz pomoć pratnje stiglo do Jadranske turističke ceste. Potom se kreće brže, kreće se prema stadionu koji je sam u svjetlu, na mjesto odakle se kreće u velike pobjede. Novi doček. Na stadionu je novih 10.000 navijača, mladih i starijih. Navijači su zauzeli travnjak, igrači čak i ne mogu izići da bi im se čestitalo. Gužva, a ona vesela, šampionska, pobjednička. Tek negdje oko ponoći stišala se pjesma na Poljudu i prenijela u domove igrača, kafiće i restorane, na ulice. Tu noć Split nije spavao, slavio opet svojega Hajduka. Ako se izuzme ona nezaboravna slavljenička 1971. kada je titula stigla u Split poslije dugih 16 godina, ova proslava je bila najveća, veličanstvena i svima posebno draga, jer Hajduk će opet pokušati u Champions Ligu nešto napraviti. Svečanosti u povodu osvajanja titule zaključene su sutradan, najprije zdravicom i velikom tortom u Poljudu, pa prijemom kod gradonačelnika i na posljedku uz pjesmu i veselje na rivi gdje se slilo pola Splita. Jedna dramatična i uspješna sezona je završena. Igrači na čelu sa svojim stručnim tandemom Šudak Vulić najzaslužniji su za povratak titulu u Split. Ali se ne može i ne smije zanemariti doprinos uprave na čelu s najmlađim predsjednikom u povijesti Brankom Grgićem, koja se prihvatila kluba u njegovim najtežim danima. Preuzeli su ti ljudi klub kada zapravo to nitko drugi nije htio i eto, uspjeli. Svi zajedno darovali su svom gradu, Dalmaciji i tisućama Hajdukovih navijača diljem zemlje i svijeta najviši naslov. 4. u državi Hrvatskoj, 15. u povijesti kluba, koji je baš ove godine slavio svoj 90. rođendan. Boljega dana za takvu obljetnicu nije moglo biti.
I zato završimo ovu priču nezaboravnim sloganom svih Hajdukovaca: Hajduk živi vječno. Hajduk igra, pobjeđuje, ali ne zaboravlja svoju povijest. Tako je nedugo poslije osvojene titule u pivnici kod Fleka u Pragu postavljena spomen ploča u znak sjećanja na dane kada su splitski studenti u glavnom gradu Češke odlučili osnovati klub pod Marjanom. A prigodom veličanstvenog dočeka pobjedniku Wimbledona Goranu Ivaniševiću ukazana mu je posebna čast. S njim, koji uvijek želio zaigrati u bijelom dresu svojega Hajduka, potpisana je pristupnica s obećanjem da će i tu doživjeti svoj san, zaigrati barem na jednoj prvenstvenoj utakmici za svoj najdraži klub. Dobija sam dres brojem 213 i to moj san se ostvario. Hvala vam Splite, najjači smo! Podižem grumen zemlje ponosne u ime svih naših žuljeva. Zemlja pamti sva naša leđa zgrbljena i molitve naših kraljeva. Jedan narod, jedna zemlja, jedan put, isti korak, ista nada, isti trud. Snaga je u svima, čeka vjekovima, nebo zna i pjeva sa nama. Mi smo prvaci, mi smo prvaci. Sav ovaj sjaj i pobjeda i pehar naš, znam da vrijedi ovdje Boga. Mi smo prvaci. Jedan narod, jedna zemlja, jedan put, isti korak, ista nada, isti trud. Snaga je u svima, čeka vjekovima, nebo zna. Jedan narod, jedna zemlja, jedan put, isti korak, ista nada, isti trud. Snaga je u svima, čeka vjekovima, nebo zna i pjeva sa nama. Mi smo prvaci, mi smo prvaci. Sav ovaj sjaj i pobjeda
na planeti malena, u srcu najdraža, puna duša radosti, kad ti šapnem ime, grade moj, grade moj. Dok te maze oblaci, kad ti burak zazviždi, isto taka još bi sve niti s tobom spletene, puna duša ljubavi, kad ti šapnem ime, Splite moj, Splite moj, zauvijek si tu, u mojim mislima i grudima, dok rozplači svi, lipotu poklanjaš svim ljudima, ljudima. Kad bi svako ljubite, barem pola od mene, tvoja lipost kamena još bi jače zasjala, puna usta ljubavi, kad ti šapnem ime, Splite moj, Splite moj, zauvijek si tu, u mojim mislima i grudima, grudima, dok rozplači smi, lipotu poklanjaš svim ljudima, ljudima. Dok te truju sile zla, znaj da čuvat ću te ja i slični meni. Splite moj, moja ljubav bit ćeš ti, naša ljubav bit ćeš ti. Samo kreni, rasti i cvitaj, zauvijek si tu, u mojim mislima i grudima, grudima. Dok rozplači smi, lipotu poklanjaš svim ljudima.